U organizaciji Društva za robotiku Istra prošle subote u dvorani Industrijsko-obrtničke škole u Puli održana još jedna robotrka na prstenac. U natjecanju je sudjelovalo 19 ekipa iz Pule, Medulina, Fažane, Krka, Punta, Rovinja, Barbana i Vodnjana, a timove su činili po 3 učenika. Pravila su bila sljedeća: u vremenu od 12 sekundi robot mora prijeći stazu od 150 cm i kopljem pogoditi prstenac, koji je izrađen od plastike i čine ga 2 koncentrična kruga. Veći krug je krakovima podijeljen na 4 jednaka polja. Pogodak u manji krug vrijedi 3 boda, u gornje polje 2 boda, u donje polje 1 bod, a pogodak u bočna polja vrijede po pola boda. Kako to u praksi funkcionira, našoj Kati Rabar je objasnio Borna. No najprije iznio razloge zbog bavljenja robotikom. Nisam trenirao ništa, niti bilo mi je dosadno, i onda sam vidio ovu robotiku, to mi je Nona pokazala, ona radi ovdje. I onda sam se upisao i vidio sam malo kako oni to rade i onda mi se svidjelo, pa sad idem na robotiku. Wow, koliko već dugo ideš? Pa jedno par mjeseci. I koliko si uspio tako 3 mjeseca, u par mjeseci naučiti? Šta misliš, jesi napravio dosta onako pomak, jesi naučio puno toga, jesi znao nešto prije? Ne, prije nije mi baš išla informatika i sve to, ali sad sa ovim sam dosta naučio. Bravo. A ajde malo, evo, sad smo vidjeli tog robotića, možda malo da nam prezentiraš tog robota, kako on izgleda i kako izgleda taj, kako bi to rekli, daljinski upravljač. Ok, ovdje mi imamo jednu tipku da on krene. I on krene voziti. Aha, to je kao gas. Da, imamo ovo, spusti koplje i digne koplje, wow. Ova dva. I kada upalimo, on može ići lijevo i desno. I onda, ovdje ima sad jedna specijalna kombinacija. Ako stisnete lijevo i desno, u isto vrijeme, on ide nazad. Oh, wow! A čekaj, ali ti moraš imati pomagača da ti miče ovo ili? Da, zato mi smo inače 3 u timu, ali kod nas ima nekih odsutnih, pa smo sada 2. I onda onaj koji vozi i onda kad završi, drugi mu pomogne, stavi robota. Ovo je bilo 9. izdanje robotrke na prstenac. Povijest robotrke na prstenac je dosta davno. Praktički sve je počelo u Hrvatskom društvu za robotiku, možda nekih prije 15-17 godina, kada je prvi put vožena robotička alka. Inače, samo natjecanje je, znači, pokrenuo bivši tajnik društva, Hrvatskog društva za robotiku, gospodin Igor Ratković i kolega Ivica Kolarić iz Varaždina su pokrenuli, prvi put održali robotičku alku. Oni su kasnije mijenjali neka pravila i malo na drugi način se sad vozi robotička alka. A mi smo, pošto smo to iz Istre, onda uzeli i napravili smo robotrku na prstenac. U sklopu 9. robotrke na prstenac održat će se još jedno natjecanje, i to 20. kolovoza u Barbanu. Natjecanje u Puli i Barbanu nisu povezana i na svakom natjecanju će biti dodijeljene plakete ekipama i medalje i priznanja pojedincima tih ekipa za prva 3 osvojena mjesta.